Klub hokeja na ledu Zagreb drugi je najstariji hokejaški klub u Hrvatskoj. Prema povijesnim zapisima, klub je osnovan još 1955. godine. No najnovija povijest nam govori da je klub obnovljen početkom 80. godina 20. stoljeća. Pa ja naime nisam bio osnivač hokejaškog kluba Zagreb u novu povijest, međutim ja sam nastavio jednu tradiciju koja je od početka započeta u našem klubu. Naime, i klub je, mogu reći s ponosom, bio prvi taj koji je i stvorio školu hokeja. Naime, škola hokeja je tada i započeta kao nekakva filozofija i način stvaranja mladih igrača. Čelnici Zagreba nastavljaju gajiti istu tu tradiciju i drže se filozofije. Pa bez škole hokeja nema ni kluba. Mislim, sva djeca krenu najprije kroz škole hokeja, jer prva natjecateljska kategorija klubska, mlađi kadeti do 12 godina, okuplja igrače koji su već iza sebe ostavili 4-5 sezona. Tako da škole hokeja su prihvat klinaca u klub, međutim vrlo je važno kako se u toj školi hokeja radi. Taj rad s najmlađim dobnim kategorijama vrlo je važan jer se mladi hokejaši u klubu razvijaju u dva smjera. Najviše pozornosti dajemo mladim igračima. Smatram da imamo vrlo talentirane igrače, vrijedne i marljive i da se isplati čekati njihov prirodni tijek odrastanja, kako biološki, ljudski, tako i u hokejaškom smislu. Kako bi mogli kvalitetno pratiti razvoj svojih igrača, Zagreb je angažirao kvalitetne i educirane trenere. Cijela filozofija kluba koja se temelji na razvoju škole hokeja ne bi bila moguća bez toga. Upravo su zato regrutirali češkog trenera Jozefa Halušku. On je već 3 sezone trener seniora, juniora i mlađih juniora. Obje su selekcije u prvenstvu Hrvatske najuspješnije i trenutačno vode u poretku. S druge strane, naši hrvatski treneri su educirani, znači mi smo napravili jako puno ulaganja u edukaciju. Educirali smo trenere i mlađih dobnih kategorija i osim toga radimo kontinuirano na regrutiranju također novih trenera za koje evo očekujemo da će jednog dana biti treneri da li u našem ili u nekom drugom klubu, ali očigledno ostaće u Hrvatskoj. Takav kvalitetan kadar rezultira i kvalitetnim hokejašima koji donose vrhunske rezultate. Naime, mi doslovno praktički u svim kategorijama smo prvaci Hrvatske, čak i u onim mlađim dobima, mada mlađe dobi su u pravilu vrlo relativan pojam s obzirom da je tamo rezultat nije nužno uvijek onaj koji na semaforu, dok možda neki drugi rezultati su tada bitniji. No vrlo česti odlasci igrača koji su stasali u njihovoj školi isuše njihove dobne kategorije. Tako u Ebel momčadi Medveščaka igraju Mario Sertić i Mislav Blagus. Obojca su izašli iz mlađih dobnih kategorija Zagreba. Svi kvalitetni igrači koji kod nas stasaju traže svoju šansu ne bi li se probili u svijetu, tako da imamo i veliki broj odlazaka igrača u juniorskoj dobi izvan Hrvatske. Nadamo se da će njihova mlada nada koju smo vam predstavili u prvoj emisiji i dalje ostati okosnica njihove juniorske momčadi. Ja sam Matija Miličić i treniram u KFL Zagrebu. A takve okosnice i mlade nade možda su veći dio Zagrebove škole hokeja. Prema svemu što smo vidjeli, djece u njihovoj školi ne nedostaje. Mi u klubu Zagreb nikad nismo imali problema sa punjenjem škole hokeja i naši kapaciteti su zapravo ograničeni terminima leda i mogućnosti za trening, a ne samim ovoga interesom za naš sport. Prema tome, ta nekakva brojka od 100 je zapravo maksimum koji možemo uopće prihvatiti. Taj maksimum od 100 djece bio bi i veći kada bi se riješio već poznati problem s manjkom ledenih ploha. Mi možemo pokušati improvizirati i stalno to i radimo, ali improvizacija nikad nije ona koja se teži i ne daje optimalne rezultate na kraju. Djeca imaju treninge i ujutro i popodne i tu na takvim terminima jasno da ne mogu biti prisutni svi igrači iz momčadi. Hokej je ipak momčadski sport i za razvoj svakog hokejaša potreban je broj kvalitetnih treninga s ostatkom momčadi. Iz tog razloga svi zagrebački hokejaški klubovi počeli su spajati termine treninga. Tako se na jednom treningu mogu naći hokejaši Zagreba, Mladosti i Medveščaka. Ta je inicijativa pokrenula i projekt Tima Zagreb. Taj tim se natječe u slovenskom prvenstvu u kategorijama seniora, juniora i mlađih juniora. Međutim, eto ove godine Mladost odlučio ići samostalno, ali mi ćemo, ako tako ostane, onda sigurno se priključiti uskoro. Da li će to biti već sad sljedeće sezone ili sezone iza, sigurno ćemo se mi onda priključiti kao još jedan klub iz Hrvatske koji će igrati slovensku ligu. Čelnici kluba ipak gaje mnogo veće ambicije. Želje im se kreću u smjeru Ebel lige.
Naravno, to sve iziskuje jako puno rada, na kraju i financijskog ulaganja o kojemu svi mi danas ovisimo, ali apsolutno evo, dajemo si tu slobodu maštati i o takvim ciljevima. Mi smo trenutno u jednom raskoraku između ambicija da postanemo, rekli bi, profesionalni klub i realnog stanja u kojem smo jedan amaterski klub sa profesionalnim načinom razmišljanja, ajmo tako reći. Za taj im je cilj uz financije potreban i stalan priljev novih igrača. Zato će nastaviti pripremati igrače iz škole hokeja i mlađih dobnih kategorija za buduću okosnicu seniora kluba. Zagreb nastoji pružiti što bolje uvjete svojim hokejašima, angažirajući i educirajući trenere. Tako će sav svoj budžet i u sljedećim godinama polagati u mlađe kategorije i čekati njihov razvoj.